Želja za učenjem i kamera u rukama. To je sve što je potrebno za pohađanje studija, videomontaže i režije. U tijeku je izvođenje praktične nastave kolegija montaža ovog novog diplomskog studija pokrenutog u sklopu Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru. Ovaj studij mogu iskoristiti kao nadopunu za moj primarni studij, jer kroz kolegije kao što su videomontaža, kao što su režija, možemo dosta toga naučiti i u novinarskom poslu. Vamo smo više fokusirani na film, a ovdje smo više fokusirani na neke stvari, ne znam, tipa vijesti, nešto što je bliže novinarstvu. Tako da baš ja to i ne mogu povezati, neki mogu, ali ja ne mogu. Studij videomontaže i režije traje 2 godine i predstavlja ishodište za odgoj i obrazovanje stručnog kadra koji će vlastitim zalaganjima i aktivnostima promicati umjetničke vrijednosti i djelovati na očuvanju kulturne baštine u regiji. Kroz teorijsku i praktičnu nastavu studenti stječu profesionalne sposobnosti, znanja i vještine koje će im omogućiti da na kreativan način budu dijelom novog video posredovanog društva.